ime je Tihomir Ranogajec, nalazim se upravo u ovom tonskom studiju u glazbenoj školi Požega, gdje evo iza mene se ovdje vide je Zagrebački kvartet tambora koji upravo snima ciklus skladbi koji se zove Panonski plesovi. Marko Blašković, 25 godina, asistent na Muzičku akademiju u Zagrebu i član Tamburaškog orkestra Hrvatske radio televizije, te član evo, Zagrebačkog tamburaškog kvarteta. Trenutno snimaju treći ples, inače cijeli ciklus je, zapravo su moje skladbe, moj ciklus panonskih plesova, pisano za baš to kvartet tambora. Kompozicije su vrlo atraktivne, vrlo svirljive i mislim da će se svidjeti svima koji će ih slušati. Istaknuo bih da je ovaj kvartet tambura zapravo prvi profesionalni tamburaški kvartet. I zapravo sam jako sretan što su upravo oni bili voljni surađivati sa mnom da napravimo ovaj cijeli projekt koji se zapravo svodi na to snimanje albuma mojih autorskih kompozicija. Ovaj kvartet smo osnovali 2021. godine, svi smo se upoznali na Muzičkoj akademiji i tako smo se odlučili za neku daljnju suradnju. Kao bivši učenik ove škole, iznimna mi je čast i pojaviti se ovdje i u ovom nekom profesionalnijem svijetu u ovakvom obliku snimanja svega u ovim odličnim uvjetima koje ovdje imamo i vrlo rado ću se odazvati ponovo u svim daljnjim suradnjama. Evo, veselim se što smo tu i što radimo na ovom cijelom projektu i nadam se da će ovo biti samo jedan u nizu različitih projekata gdje se promovira umjetnost.